Na putu za Međugorje rekao sam idemo pa šta bude. I bio je gospodin Zdravko Mamić. Hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme. Hvala vama i moram reći da je meni bio ovo najbolji, ne jedan od najboljih, nego najbolji intervju u životu jer me relaksirao, jer ste me vratili u dane djetinjstva, u dane mladosti i jako mi je drago da sam to mogao, da ste me inspirirali da podijelim sa vama, a onda i sa vašim gledateljima. Mislite da će biti gledano? Pa ako će ljudi željeti pogled, bio siguran sam da će biti prezadovoljni, da će biti sretni, jer će vidjeti jednog čovjeka kojeg su znali ovakvog ili onakvog, a u stvari će ga doživjeti potpuno drugačije. Hvala vam još jedan put.